Tomašević je više od pola godine u holdingu gradio špalir za izbacivanje radnika iz holdinga, a danas 1. lipnja 2022. godine otvorio je vrata kroz koje ih izbacuje. Tiho, bez buke, da se ne vidi i da se ne čuje. Bez novinara i bez sindikata počuje dijeliti otkaze. Iz uprave holdinga nazvali su danas podružnicu i s mjesta poslali kolegicu sa svježnjem akata o poslovno uvjetovanom otkazu. Gospođa je omotnicu tutnula na stol podružnice, kratko je prenijela nalog da se to podijeli radnicima i otišla je. Nekima od radnika otkaz stupa na snagu odmah, a nekima za kraće vrijeme. Sve piše crno na bijelom. Danas je to napravljeno za jednu podružnicu, a sutra će biti u drugoj podružnici, preksutra u trećoj i sve se ima napraviti do 15. lipnja. Pitam, možemo li ostati mirni i ne reagirati na bezobziran potez uprave holdinga? Prvi razgovor. Otkaz je dobila žena čije je dijete prošle godine umrlo od leukemije. S bodovima za dijete ta žena najvjerojatnije ne bi bila na listi za odstrel. Lista za odstrel opće prihvaćen je naziv popisa radnika za otkaz u holdingu. Toj se ženi uručuje otkaz. Drugi razgovor. U Tomaševićevom špaliru našla se žena koja je više od 20 godina radila u holdingu. Radila je dobro, vrijedno i predano, ali uvrstili su je na listu za odstrel. I još su od nje, koja ima 20 godina radnog staža u holdingu, tražili da radnicu koja ostaje na poslu i ima 4 godine radnog staža obuči za izvršavanje poslova koje je do sada ona izvršavala. U otkaznom roku radnica je bila prenositelj znanja. Gdje toga ima? Treći razgovor. Jedva čekam rješenje o otkazu. Ovo više ne mogu izdržati, rekla mi je poznanica koja radi u holdingu i na popisu je za otkaz. Još nije dobila rješenje, a naš razgovor ju je uzrujao. Priča koja se prepričava. Kad je s Tomaševićevom vlašću dotadašnji voditelj podružnice otišao, jednog su od dobrih poznavatelja posla zamolili da bude vršitelj dužnosti do natječaja i izbora novog voditelja. Znao je da je sada najgorje vrijeme da bude vršitelj dužnosti jer mora provoditi odluke uprave koje izbacuje radnike s posla. Ali posao mora ići i on se odlučio prihvatiti ponudu. Bio je dobar vršitelj dužnosti i iz uprave savjetovali su mu da se javi na natječaj za voditelja podružnice. I on se javio, a posao je dobila druga osoba. On je dobio rješenje o otkazu. Kakav naziv zaslužuje svirepi odnos kakav pokazuje uprava holdinga? I koliko je dugačak Tomaševićev špalir u holdingu? 100, 400, 500, 700 radnika. Koliko će brzo radnici protrčati kroz špalir batina do vrata definitivnog otkaza? Ali koga se to tiče, kad u radnicima gurnutim kroz špalir ova gradska uprava vidi neradnike, privilegirane HDZ-ovce, Bandićevce i tek ponekog pravovjernog kojeg treba izvariti iz špalira da bi bio prestrašen i zahvalan. Svašta se tu događalo, milijun nepravilnosti, i formalno postupkovnih i one koje govore o pravima radnika i o odnosu prema čovjeku. Teško da takva nepromišljena rabota Tomaševićeve vlasti može završiti bez sudskog epiloga u korist radnika i na to treba upozoravati. Gradonačelnik Tomašević često za skupštinskom govornicom radnike holdinga dijeli na HDZ-ovce, Bandićevce i druge.
pa su ti Bandićevci i HDZ-ovci po defaultu uhljebi i trebaju dobiti hitan vritnjak iz holdinga. Tako se ne smiju dijeliti radnici u holdingu. Oni su jednostavno radnici sa svojim pravima i sa svojim obvezama, a ne HDZ-ovci, Bandićevci, neradnici i uhljebi. Druga replika je Nenad Predovan, potpredsjednik Skupštine, izvolite. Hvala lijepa. Imao sam u nekoliko navrata danas iz diskusije gradonačelnika javiti se na repliku, ali sad je ponovio nekoliko puta iste stvari i naprosto nisam mogao izdržati, a da se ne javim. Gospodine gradonačelniče, radnici holdinga su radnici, a nisu ni Bandićevci, ni HDZ-ovci, ni Možemo. Oni su radnici holdinga sa svojim sudbinama u tom holdingu. Ja sam Nenad Predovan. Do sada sam puno govorio o tome kako Tomaševićeva vlast tretira radnike u holdingu, a o tome kanim glasno govoriti i dalje. Javite se i zapratite ovaj YouTube kanal.